bok, ja sam Hrvoj iz Grosbasketa, danas za vas imamo malo drugačiji video. Svi znamo, približava se vrijeme blagdana i smislili smo s čime bi mogli razveseliti sve fanove Jordana u vašem životu, koji su to proizvodi koji bi mogli biti idealan poklon. Za početak tu je ova šilterica, kapa sa Jordan Wings logotipom, dakle originalnim, ne Jumpmanom, meni osobno se jako sviđa. Dalje imamo ruksak kojeg se nisam mogao dovoljno nagledati kad je došao u Grosbasket, ovo je premium proizvod koji ima odlične detalje na sebi, ima gumeno dno koje podsjeća na potplatu tenisice, ovaj dio je kožni. Fanovi će prepoznati da baca na Jordan 13 model, jako puno raznih pretinaca i prostora u njemu, tako da ne mogu dovoljno nahvaliti ovaj ruksak. I, kako se kaže, to nije sve. Ovdje imamo Jordan Super.Fly MVP tenisicu, meni jedan od boljih Jordan modela u zadnje vrijeme. Znači, što se tiče performansi, tu nema greške, tenisica je odlična za trening, za hakl, ima React tehnologiju. Kao i uvijek, u Jordanu smisle nešto drugo, nešto bolje, tako da su ovdje stavili stilizirani gornji dio koji izgleda kao zmijska koža, dosta atraktivno, a naravno i uvijek se odaje nekakvo priznanje i sjećanje na prethodne uspješne modele, tako da ovdje možemo vidjeti sitnice koje su vrlo slične Jordan 10 modelu i na kraju potplata koja je malo drugačija jer nije riblja kost koja je u zadnje vrijeme najčešća, nego su ovi koncentrični krugovi, ali ti krugovi imaju puno smisla zato što unutar svakog kruga se nalazi jedna crna točka sa brojem gore, a svaki broj simbolizira godinu kad je Michael Jordan bio MVP regularnog dijela sezone. Tako da u svakom slučaju prava tenisica za sve haklere i za sve velike fanove Jordana. I na kraju jedan jako zanimljiv artikl, a to je ova trenirka od jednog vrlo zanimljivog mekanog materijala, iznimno udobna, u njoj možete uživati po doma, ali ako izađete van sigurno ćete biti primijećeni i najbolje odjeveni, tako da evo to bi bili blagdanski prijedlozi iz Jordan Kutka iz Grosbasketa od Hrvoja. Vidimo se!